Ovako je izgledao prvi turistički događaj ove godine u Kutini, a koji bi mogao prerasti u stalnu ponudu Kutinske turističke zajednice. Naime, turistička zajednica grada Kutine i kutinski turistički vodič Igor Tomek povodom Međunarodnog dana turističkih vodiča, koji se u svijetu obilježava 21. veljače, pripremili su zanimljivo turističko događanje za građane Kutine. Riječ je o događaju pod nazivom Neispričana povijest grada Kutine. Krenut ćemo od Velikog praska do danas. Dakle, ali ne ono što recimo tako svi znaju i što je očito, nego stvari koje su se dešavale, koje su prošle ispod radara, neke koje se uopće nisu pričale, neke kojima se ne pridaje nikakav značaj, a bitno su utjecale na sami grad. Neispričana povijest grada Kutine mogla bi postati stalna turistička ponuda u Kutini, kako za turiste, tako i za same građane Kutine, koji žele nešto više doznati o kutinskoj povijesti. Mi smo uzeli neispričanu povijest Kutine zbog toga što osobno smatram da u Kutini jako malo broj ljudi uopće zna nešto o povijesti grada Kutine, da ima dosta iskrivljenih činjenica i tako. Pa eto, ideja je da ljudi, tj. građani Kutine, dobiju nekakvu širu sliku o samom gradu. Ova tema bi bila neispričana neka priča o gradu Kutini, koja je, eto, recimo to tajanstvena. Rutu smo pripremili tako da ćemo ići od prapovijesti do starih utvrda koji su bile ovdje na području grada Kutine, do kulturnog nasljeđa, pa sve do teme Domovinskog rata. Ruta je dosta dugačka, mislim čak i nije, ali evo, prilagodili smo je trenutnim uvjetima. Oko 3 km ćemo prolaziti gradom Kutinom u trajanju oko 2 sata. Neispričana povijest grada Kutine startala je s trga doktora Franje Tuđmana. Tu ćemo saznati osnovne podatke o prapovijesti još od Panonskog mora. Nakon trga tura se uputila u park između centra 1 i 2, gdje je u prošlosti bio kaštel Aušavo. Ispred Kutinske galerije Muzeja Moslavine, arheolog Antonio Đaja sudionicima neispričane povijesti grada Kutine ispričao je nešto više o povijesnim utvrdama na području Kutine i okolice. Kod Tremova u Crkvenoj ulici moglo se pak saznati nešto više o tradicijskoj gradnji u Kutini i okolici s posebnim naglaskom na tradicijsku gradnju starih čardaka u Crkvenoj ulici. Sve navedeno bile su tek neke od lokacija koje su se obišle u sklopu neispričane povijesti grada Kutine. Posjetit ćemo i kasno baroknu crkvu, crkvu Svete Marije Snježana, ali nažalost nećemo moći ulaziti unutra jer i ona je nastradala u ovom potresu koji se dogodio prošle godine. Onda ćemo se opet vratiti malo u ono doba utvrda, pa ćemo se spustiti tamo do Turskog stola, od gradskog bazena i temu ćemo završiti sa novijom povijesti, znači sa Domovinskim ratom. I sve su to bile lokacije koje su se obišle u dvosatnoj šetnji Kutinom. Zbog trenutno važećih epidemioloških mjera, broj sudionika ovog događaja morao se prilagoditi. Među sudionicima neispričane povijesti grada Kutine bili su i Melita Rukavina, Sanja Feltrin te Bojan Globan. Ideja je dobra i hvale vrijedna. Vodič ima pregršt informacija za koje nismo znali. Nadam se da će se ponoviti, da će više ljudi, pogotovo iz Kutine, doći na te ture, da vide, da se informiraju o gradu svome i o informacijama koje nisu sigurno znali do sada. Ja sam iz centra 2 i nisam znala hrpu informacija vezano za Golu Maju i za vlastelinstvo koje je tamo. Ostaci. Nažalost, trebalo bi više voditi računa o našoj povijesti. Svidjela mi se ideja, evo, povodom Međunarodnog dana turističkih vodiča, budući da sam i sama turistički vodič i prije ovog korona stanja sam vodila turiste po gradu, ali ovo je malo drugačija priča, malo opširnija. Kolega priča dosta i o povijesti, tako da je dosta edukativno i zanimljivo. Čak mogli bismo to i proširiti možda i na engleski jezik i tako da nam dolaze i grupe iz drugih zemalja, bilo bi to jako zanimljivo. Mogu reći da je dosta zanimljivo turistički vodič gospodin Tomek prikazao povijest Kutine. Čak i za stanovnike grada Kutine vrlo zanimljivo, ali vjerujem da mnogo njih ne zna koliko je u stvari bogata ta naša povijest, pogotovo ona srednjovjekovna o kojoj znamo jako malo, a u stvari praktički smo tu na tim kaštelima, evo danas smo doznali u centru grada. Iz Kutinske turističke zajednice poručuju kako se nadaju da će građani Kutine prepoznati mogućnost da uz pomoć pravog turističkog vodiča dodatno saznaju neke informacije o svom gradu. Da će provesti stvarno jedan lijepi dan šetnji
Kutinom, gradom u Zagrebu, Lonjsko polje, Trsna Gorja, da će naučiti nešto novo u Kutini i da će na kraju postati još bolji promotori našeg grada. Iz turističke zajednice na kraju su pozvali građane da se u sklopu ovakvih događanja pridruže u otkrivanju manje poznatih činjenica o povijesti grada.